Poštovani gledatelji, dobra večer. U nastavku Dnevnika možete gledati. Na poziv da se sastanku rukovodstva federacije koji je sazvao Refik Lendo pridruže i predsjednici triju stranaka koje imaju članove rukovodstva, odazvao se samo Bakir Izetbegović. Županije Zapadnohercegovačka i Hercegovačko-neretvanska u samom vrhu po razvijenosti u BiH. Donosimo priču. Hercegovački pčelari nisu zadovoljni proljetnom pašom. Provjerili smo kakvu godinu očekuju. Košarkaši Širokog u okviru 22. kola košarkaškog prvenstva BiH sutra dočekuju Spars. Na poziv potpredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine Refika Lende upućenom predsjednicima SDA, SDP-a i HDZ-a, kao i ostatku rukovodstva Federacije BiH na kojemu se trebalo razgovarati o prijedlozima o nastavku formiranja vlasti na federalnoj razini, odazvao se samo Bakir Izetbegović. Nakon sastanka Izetbegović, vidno uzrujan, postavlja pitanje zašto nitko ne želi sa strankom demokratske akcije. Da se ide na sastanke u destilerije po laktašima, da se nije u stanju doći tu instituciju i kazati šta se ima kazati. Dakle, ako ne žele sa nama, ako neće sa nama, mogu to da kažu u jednom razgovoru pristojnom ljudskom. Mi smo došli danas tu, gospodine Lendo i ja, da bi podcrtali u stvari ko pravi problem i ko blokira. Njegova stranka želi dogovor, a ne blokadu, te su na današnji sastanak stigli kako bi ponudili rješenje. Na liniji većine u predstavničkom domu. Dakle, naravno, to ne bi bio spisak ministara koji su bez gospodina Lende definisali. Tražili bi da se radi ili koncentracijska vlada, dakle da svi u tome učestvujemo, i bošnjački dopredsjedavajući, gospodin Lendo, ili pak da napravimo dvije liste. Jednu SDA i stranke okupljene oko nje, drugu evo trojka i stranke HDZ i stranke okupljene oko nje. Pa ko dobije većinu u predstavničkom domu, neka formira vladu. Jedan vrlo zreo i odgovoran pristup sam danas imali namjeru zastupati. Lendo je rekao kako su mu Nikšić i Čović poručili da nemaju potrebe razgovarati s njim i biti dio današnjeg sastanka. Ja nisam tražio sastanak gospodina Čovića i Nikšića da razgovara sa potpredsjednikom, nego sam inicirao sastanak gospodina Izetbegovića, Čovića i Nikšića zajedno s nama da razgovaraju. Ponavljam, nažalost, oni se nisu odazvali. Jednostavno, negirajući sva ova naša nastojanja da dođe do razgovora pa da vidimo kako i na koji način se dogovoriti. Izetbegović se potom obrušio na Šmita, ali i SDP. U protektorat se uzeti. Zato nama ne dolaze na sastanak, potrčat će Šmitu, Dodiku, raznim ambasadorima. Jer priželjkuju da ova zemlja nenormalno funkcionira. SDP u stvari dva puta došao na vlast putem odluka visokog predstavnika i naučio je na te stvari. Dakle, međunarodna zajednica traži od nas da počnemo da funkcionišemo, da prestanemo da se na nju oslanjamo. Zatim je govorio o legitimnom predstavljanju i predstavničkoj demokraciji. Niti ćemo mi dopustiti da se legitimni predstavnici, bilo će određuju na način, bio su gospodine Komšiću u armiji Republike Bosne i Hercegovine, zato ne možeš biti legitimni predstavnik. Neće se na taj način odrediti legitimni predstavnici. 70% Bošnjaka živi u federaciji. Predstavlja je gospodin Lendo u ovome času. SDA je pobjednička stranka od države preko federacije i svi ostali kantona. Ne mogu to ignorisati. To nije zdravo, to ne može dobro voditi. Niti će se dobro ni završiti. Današnjem sastanku nije se odazvao ni potpredsjednik iz reda srpskog naroda Igor Stojanović. A uoči sastanka predsjednik SDP-a BiH Nermin Nikšić obavijestio je Lendu da ne može pozitivno odgovoriti na njegov poziv na sastanak, jer u Lendinim ustavnim ili zakonskim ovlaštenjima i odredbama ne postoji osnova za sazivanje i održavanje tog susreta. Evo što je između ostalog naveo.
Dakle, u procesu imenovanja i potvrđivanja vlade Federacije BiH, uloga oba potpredsjednika entiteta je isključivo davanje suglasnosti na sastav vlade koju imenuje predsjednik Federacije, a u konačnici imenovanje potvrđuje Zastupnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Rok od 30 dana za davanje suglasnosti i imenovanja vlade Federacije BiH je istekao 6.4.2023. godine. Prethodno, parlamentarna većina je u skladu s Ustavom izabrala listu za predsjednika i potpredsjednika Federacije BiH, uključujući i vas, a zatim i predsjednicu entiteta između tri kandidata. Želim naglasiti kako je procedura donošenja odluke o imenovanju vlade u potpunosti ispoštovana. Održavanje sastanka ne spada u okvir vaših ustavnih nadležnosti, niti postoji zakonsko utemeljenje za iniciranje takve prakse. Valja se podsjetiti da je Bosna i Hercegovina parlamentarna demokracija, a ne plemenska partitokracija. Vladu Federacije BiH imaju pravo imenovati stranke koje imaju većinu u oba doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Uvođenje principa da Vladu Federacije BiH trebaju dogovarati isključivo stranke iz kojih dolaze tri člana rukovodstva Federacije BiH iz reda tri naroda predstavljalo bi opasan antidemokratski zaokret u smjeru etničke podjele entiteta, ali i posljedično države. Temu formiranja federalne vlasti za naš program komentirao je predsjednik Hrvatske demokratske unije Miro Grabovac-Titan. S njim je razgovarao kolega Marin Suton. Vrlo teško je to prognozirati, ali ja mislim da što se tiče toga da SDA neće prestati blokirati kad je u pitanju vlasti sve do onoga momenta dok ne visoki predstavnik ne bude intervenirao. Što mislite, hoće li on intervenirati i kakva će biti njegova odluka? Pa mislim da hoće intervenirati u najmanju ruku. Po mom osobnom mišljenju mislim da bi gospodina Lendu trebao smijeniti jer blokada vlasti je lagani državni udar na razini federacije. Bez njegove suglasnosti nije moguće ni ostvariti, kazao da će to dati svoje mišljenje idući tjedan. Pa mislim da je ono moguće, s tim da je moguća intervencija visokog predstavnika, s tim ukoliko jedan od dopredsjednika ne bude dao potpis za formiranje nove vlade, to bi potvrdu trebalo ponovo napraviti u Domu naroda sa određenim brojem zastupnika. Ukoliko bi morao donijeti odluku, koja bi to trebala biti? Pa mislim da bi trebao pristati za formiranje vlade federacije, jer realna je situacija da formirana većina koja je sada od strane HDZ-a, odnosno HNS-a i stranaka osmorke ili trojke, ne znam koliko je sada, da ima većinu u jednom i drugom domu. SDA se jednostavno ne može pomiriti s porazom. Pa naravno da se ne može pomiriti jer gubi mnoge pozicije i tu se dešava raspad sustava kad je u pitanju sama organizacija političke stranke SDA. Mi smo svjedoci ovih dana šta je se sve dešavalo oko gospođe Sebije Izebegović, oko ovih diploma, procesuiranje ovoga i presuda, doduše nepravosnažna, predsjednika vlade federacije i svi drugi koji su bili upetljani ili umješani u čitave procese kriminalnih radnji unutar Federacije Bosne i Hercegovine i Bosne i Hercegovine. Gospodine Titan, hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vama i lijep pozdrav. Evo, čuo sam sa gospodina Miro Grabovca Titana koji nam je kazao kako očekuje da će uskoro reagirati gospodin Kristijan Schmidt i kako će se uskoro uspostaviti nova vlast Federacije Bosne i Hercegovine. Predsjednik HDZ-a BiH i HNS-a Dragan Čović susreo se danas s premijerom i čelnikom HDZ-a Andrejem Plenkovićem, s kojim je razgovarao o stanju u BiH te ustavnim i izbornim reformama. Sastanak s premijerom Andrejem Plenkovićem nakon nekoliko pozitivnih pomaka u Bosni i Hercegovini naglasio sam kako je rješavanje pitanja legitimnog predstavljanja i u predsjedništvu Bosne i Hercegovine i u domovima naroda ključni korak u kretanju Bosne i Hercegovine naprijed. Žurno formiranje vlade federacije i nastavak pregovora o izbornoj reformi ključni su preduvjeti za funkcionalnost i boljitak Bosne i Hercegovine. Hrvatska ostaje najsnažniji zagovornik europskog puta BiH. U Domaljevcu je danas prigodnim sadržajima obilježena 31. obljetnica osnutka 104. brigade HVO-a Domaljevac-Šamac.
Program obilježavanja započeo je u župnoj crkvi Svete Ane svetom misom zadušnicom za sve poginule, preminule i nestale pripadnike ove brigade u Domovinskom ratu. Nakon svete mise, program obilježavanja nastavljen je mimohodom počasnog postroja zapovjednika i branitelja 104. brigade Hrvatskog vijeća obrane do središnjeg spomen obilježja. Ondje su brojna izaslanstva položila vijence i upalila svijeće u spomen na sve poginule, preminule i nestale pripadnike ove brigade u proteklom ratu. A sjećanja na te dane su, kažu, još uvijek živa. Vrlo jake osjećaj, emocija, uzbuđenja, istovremeno i tuge i ponos. Tuge što nam nedostaju svi naši poginuli, vrlo hrabri, jednom riječi krasni ljudi, uglavnom mladi ljudi, a ponosa što smo bili sudionici tih povijesnih događaja u obrani makar tog dijela Posavine, govorimo konkretno sad o Domaljevcu gdje se nalazimo i još dijelova bivše općine Boski Šamac, Bazika, Grebnica, kao i obrane u najvećem dijelu općine Orašin. Dan je bio sličan kao ovaj današnji, prohladan, kišovit, snjegovit, a mi smo bili na položaju u Novom Selu. Znači, to je tad bila prva crta i imali smo prvi dodir sa neprijateljem. Vjerojatno da mi s vama nismo bili svjesni šta oni imaju, a što mi nemamo. Nas je nosila velika ljubav, vjera, povjerenje jedan u drugoga, mišljenje da smo na pravom putu, u stvari bili smo sigurni da smo na pravom putu, da smo branili svoje ognjišta, svoje kuće, svoje obitelji. I samim tim početkom, čak mislim da je oko 2 tjedna da smo se borili samo sa pješačkim oružjem. A vi koji su bili isto kao većina nas, znali smo kako je to pješačko oružje bilo oskudno. Znači, osim velikog srca, vjere u sebe i vjere u čovjeka, do sebe drugo ništa nismo imali. Stradanja 104. brigade HVO-a u Domovinskom ratu bila su izuzetno velika, a broj pripadnika nikada nije bio do kraja popunjen. Po formaciji smo trebali imati preko 3000 ljudi. Od početka rata smo se mi kretali između 1200 do maksimalno 1700 u jednom trenutku, a imamo 158 što poginulih, što nestalih branitelja, preko 600 ranjenih, a od tih 600 ranjenih preko 50 njih je ranjeno 2 ili više puta. U znak sjećanja na ratni put 104. brigade HVO-a upriličena je svečana akademija na kojoj su dodijeljene zahvalnice istaknutim pojedincima i institucijama. Uz brojne goste bio je nazočan i državni tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske Zvonko Milas. Moramo se sjećati, moramo čuvati to u sebi, iznositi istinu i molit se i Bogu da im daje onako kako su oni davali za živote. Trebamo slaviti njihove živote. Njihove živote su u stvari zasluženi za ovo što imamo danas. Imamo slobodu, imamo mogućnost birati, imamo mogućnost razgovarati ovdje o svemu što je bilo, a najbolji koji danas nisu s nama, oni su najzaslužniji za to. Obilježavanje ove obljetnice nastavit će se sutra polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća u Baziku, u Grebnicama, Novom Selu, Hrvatskoj Tišini, Hasiću i Zasavici, a završit će u srijedu u Orašju. Županije Zapadno-Hercegovačka i Hercegovačko-Neretvanska jedne su od gospodarski najrazvijenijih županija u Federaciji BiH. Unatoč tome što su godinama bile zakinute za stotine milijuna maraka zbog nepravedne raspodjele javnih prihoda. Novi zakon na snagu je stupio od 1. siječnja, a njegovi učinci već su primjetni. Dejan Perić. Općine i gradovi županije Zapadno-Hercegovačke gospodarski su najrazvijenije u BiH s najmanjom stopom nezaposlenosti i najvećim standardom stanovništva. Rezultat je to sinergijskog djelovanja privatnog sektora i županijske vlade, koja u svome proračunu redovito osigurava sredstva za poticanje razvoja gospodarstva. Prema statističkim podacima koji se vode na razini Federacije Bosne i Hercegovine,
u 2021. godini. To je zadnji izvještaj koji je rađen cjelovito na razini godine. Sada smo u fazi pripremanja izvještaja za 2022. godinu. S obzirom kada budu obrađeni svi podaci, onda ćemo imati prosječne podatke za godinu 2022. Ali evo, prema podacima za 2021. godinu izvještaja o razvoju na osnovu dostupnih statističkih podataka, županija Zapadno-Hercegovačka jeste po indeksu razvijenosti u Federaciji Bosne i Hercegovine druga najrazvijenija županija poslije Sarajevske županije. Vlada druge Hercegovačke županije, Hercegovačko-neretvanske, također svake godine izdvaja značajna sredstva za razvoj gospodarstva i poduzetništva. Valja podsjetiti da smo mi prošli kroz jednu korona krizu koja je iznimno se odrazila, dakle, na rast gospodarstva. U tim godinama vlada je tražila načina kako da gospodarskim subjektima pomogne da prežive, ili bolje da kažemo da ostanu na nogama kako bi mogli dočekati neke bolje dane, i vjerujemo da su ti bolji dani stigli. Podsjetit ću da taj naš takozvani korona zakon je pomogao jedan značajan broj gospodarskih subjekata. Druga razina potpore, mogli bismo tako reći, je naše sufinanciranje kredita za gospodarske subjekte kod razvojnih banaka, jer mi i ovih dana smo na vladi usvojili jednu odluku kojom će određeni gospodarski subjekti koji zadovolje unaprijed predviđene kriterije, dakle, moći ostvariti pravo na značajna kreditna sredstva kod Razvojne banke Federacije Bosne i Hercegovine, a vlada za takva poduzeća subvencionira kamatu. Dvije značajne gospodarske grane u HNŽ-u svakako su poljoprivreda i turizam. U našem proračunu su značajno povećana sredstva za poticaj u poljoprivredi, što je također jedna iznimno značajna grana gospodarstva u našoj županiji. Potičemo, dakle, određene gospodarske subjekte kroz Ministarstvo turizma, gdje radimo na tomu da se proširuju turistički kapaciteti. Isto tako, kroz Ministarstvo gospodarstva nedavno su okončane aktivnosti oko raspodjele proračunskih sredstava za potporu malim, srednjim i drugim gospodarskim subjektima. Sve su to zapravo koraci koje činimo kako bismo pomogli gospodarstvu da se podigne na jednu razinu više. Prije nešto više od godinu dana izmijenjen je zakon o raspodjeli javnih prihoda u federaciji, čime je Sarajevskoj županiji ukinut povlašteni koeficijent, zbog čega su Hercegovačko-neretvanska i Zapadno-Hercegovačka županija bile zakinute za stotine milijuna maraka. Pravednija raspodjela javnih prihoda zasigurno je doprinijela još jačem gospodarskom razvoju ove dvije županije. Definitivno smo ove, da tako kažemo, sve ostale županije, pa i kada govorimo u onom smislu periferne u odnosu na centar, a Sarajevska županija i grad Sarajevo jesu centar, smo bili zakinuti na način da nismo imali sredstava onoliko koliko nam je trebalo ili koliko nam je pripadalo. S obzirom na taj koeficijent puta 2. Promjenom toga definitivno u perspektivi, ali već sada i vidi i osjeti se kroz postojeći proračun, očekujemo zapravo veća, znači, ulaganja i županije u razvoj gospodarstva, u promociju same županije. Zakon je, prema riječima kolega u Ministarstvu financija, stupio na snagu 1. siječnja ove 2023. godine. Konkretne efekte u onom materijalnom smislu, zbog ovog zakona naša županija, to mi je potvrdio i sam resorni ministar financija gospodin Faradžić, je osjetila tek u ovom ožujku mjesecu, i mi vjerujemo da će se ti pozitivni efekti ove nove raspodjele javnih prihoda još značajnije i snažnije osjetiti u mjesecima pred nama. Dodajmo i kako je Financijsko-informatička agencija Federacije BiH objavila rezultate poslovanja tvrtki za 2022. godinu. Od 10 kompanija s najvećom dobiti, njih čak polovina je s područja Hercegovine, što je samo još jedan od pokazatelja koliko je jako gospodarstvo Hercegovačko-neretvanske i Zapadno-Hercegovačke županije. Vlada Hercegovačko-neretvanske županije potpisala je danas kolektivni ugovor sa sindikatom policije. Potpisivanje kolektivnog ugovora rezultat je konstruktivnih dijaloga kojima se došlo do prihvatljivih i obostrano zadovoljavajućih rješenja, naveo je predsjednik vlade Nevenko Herceg. Kolektivnim ugovorom zadovoljni su i predstavnici sindikata policije.
Iskrenim socijalnim dijalogom i korektnim razgovorima dodatno će se poboljšati materijalno-pravni status djelatnika Ministarstva unutarnjih poslova HNŽ-a. Pregovori su tekli s visokom razinom razumijevanja i kooperativnosti, a riječ je o trećem kolektivnom ugovoru kojeg potpisuju vlada i sindikat policije. Pa možemo slobodno kazati da smo zadovoljni, možemo reći i prezadovoljni kolektivnim ugovorom. Znači ovo je bila jedna nadogradnja kolektivnog ugovora, odnosno produženje kolektivnog ugovora na 2 godine. Mi smo 2018. godine potpisali prvi kolektivni ugovor koji je bio jako dobar i poslije toga je produžen za 2 godine, odnosno 2020. godine. Isto tako smo uradili jednu nadogradnju kolektivnog ugovora, a poslije toga evo treći put potpisimo kolektivni ugovor, također sa jednom dobrom nadogradnjom i sigurno možemo biti zadovoljni što se tiče kolektivnog ugovora. Predstavnici sindikata zahvalili se premijeru Nevenku Hercegu i vladi što su pokazali kako imaju sluha za iskazane potrebe policijskih djelatnika, jednako tako i svim članovima pregovaračkog tima. Mi nastavljamo sa ovom praksom da sa vladom našeg kantona uz međusobno razumijevanje na vrijeme i u kontinuitetu produžavamo kolektivne ugovore uz konstantna blaga poboljšanja uz sve ono do sad sa čim smo jako zadovoljni, tako da smo jako sretni da od 1.4. ove godine ponovo nastavljamo sa primjenom kolektivnog ugovora, dakle uz blage pomake prema naprijed, što je trend u proteklih 5-6 godina. A ovo su neke od novina u kolektivnom ugovoru. Uspjeli znači da podignemo koeficijente svih policijskih službenika i prilikom odlaska u penziju i mirovinu sa 5 otpremnina to smo uspjeli da dignemo na 6. Znači to je jedan veliki iskorak kad je u pitanju materijalno pravni status svih uposlenika Ministarstva unutarnjih poslova, policijskih službenika i da kažem ono što je najbitnije u svemu jeste da smo mi kroz kolektivne ugovore evo treći put postigli određene stvari, benefite koje možda ostali kantonalni MUP-ovi nemaju. 20. godine smo potpisali pasivno dežurstvo, možda i nijedan kantonalni MUP to do sada nema, mi smo to uveli i mogu slobodno kazati da određeni kantonalni MUP-ovi rade i istrajavaju na tome kako bi isto to prepisali, da kažem, od nas i dobili taj benefit. Kolektivni ugovor se poštuje i provodi u cijelosti, navode predstavnici sindikata. Svaki član kolektivnog ugovora se provodi i nemamo apsolutno bilo kakve sumnje, niti je dolazilo do bilo kakvih problema u provođenju istoga, a znamo ukoliko se desi nepoštivanje kolektivnog ugovora da to izvodi, u stvari iziskuje da kažem utuženja, ali mi ne idemo u tom smjeru jer kolektivni ugovor se stvarno primjenjuje u pravom smislu riječi. Imamo dakle osjećaj da se stvari kreću prema naprijed, da je ministarstvu lagano se deblokira i nakon dugogodišnje neke, nazovimo je čak i agonije, krećemo prema pozicijama na kojima bi naše ministarstvo i trebalo da se nalazi. I sindikata su na kraju poručili kako osim kolektivnog ugovora, vlada je sve ove godine vodila računa i o tehničko-materijalnoj opremljenosti, stoga policija u ovoj županiji spada među najopremljenije u Bosni i Hercegovini, te se mogu mjeriti s policijskim službenicima zemalja u susjedstvu. Nakon relativno dobre prošle godine, pčelari u federaciji su očekivali kako bi ova godina mogla biti još bolja. No iako je kalendarski proljeće nastupilo prije gotovo mjesec dana, zbog hladnijih dana i minusa, pčelari nisu zadovoljni proljetnom pašom. Travanj je najvažniji mjesec u godini za domaće pčelare jer je karakterističan po voćnoj paši koja predstavlja uvod u glavnu pčelinju pašu, odnosno bagrem. No nepovoljni vremenski uvjeti i minusi doveli su do toga da pčelari, ako je suditi po proljetnoj voćnoj paši, ne mogu očekivati plodnu godinu. Pčele su izašle iz zime, mogu to sigurno reći dosta dobro, znači bilo je gubitaka. Gubitaka 10 do 12% kod svakog pčelara se desi gubitak, što je zadovoljavajuće. Uslijedio je sad vrijeme mraza, kiše, znači pčele ne izlaze iz košnica, nema dobrog razvoja za naredne nadolazeće paše. Količine meda su se u košnici smanjile. Nije bilo sad, ajmo reći, tog ranog proljetnog nektara koji je mogao biti kod nas u Hercegovini s rašeljke, s neki određeni voćni vrsta. Upravo zbog toga pčelari su prinuđeni pčelama davati dohranu, koja je, po riječima našeg sugovornika, nikad skuplja. Dohrana je preskupa. Količina, znači cijena šećera je otišla 3 puta veća nego što je to do sad bila. Protekli godina, unazad 3-4 godine. Znači troškovi su
rekordno otišle. BiH ima sve predispozicije da pčelarstvo postane jedna od najunosnijih poljoprivrednih grana ako se uzme u obzir kvaliteta meda kojeg proizvedu pčelari. No ono čega nedostaje jeste razumijevanje države. Savezi pčelara u federaciji traže da se poveća visina poticaja. Prošle godine poticaj iznosio 10 maraka po košnici za fizičke osobe, dok je za pravne iznosio 15 maraka. To je za nas pčelare jako mala količina novca po košnici, jer su troškovi naglo otišli. Količina meda je sve manja. Što se tiče federalnih novčanih podvora, federalno ministarstvo izišlo s programom nastav programa poticaja, gdje je predloženo 12 maraka za poticaj po pčelinjoj zajednici za fizičke osobe, a 19 maraka za obrte ili pravne osobe. Mi smo išli sa prijedlogom, znači prvi zahtjev je da se izjednače poticaji, da nema razlike između fizički i pravne osoba, jer pčela je oprašivač. Znači u nas jedno oprašuje da li je pravna osoba, da li je obrt i da li je fizička osoba. Tražili smo minimalno 24 marke po pčelinjoj zajednici. To bi nekakav iz okvira, jer se za 60 miliona se povećali poticaj ukupno na federaciji. Pčelari puno očekuju i od strategije poljoprivrede i ruralnog razvoja Federacije BiH za razdoblje od 2021. do 2027. godine, kojom je godišnje predviđeno oko 3,5 milijuna maraka ulaganja u pčelarstvo. Strategija još nije usvojena u Domu naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Pčelari smatraju kako bi tim poticajima mogli napraviti značajan iskorak, te kako bi bili konkurentniji i prepoznatljiviji i van granica naše zemlje. Košarkaši Širokog u okviru 22. kola košarkaškog prvenstva BiH sutra dočekuju Spars. Utakmica za Široki dolazi nakon play-offa ABA 2 lige, u kojemu su Širokobriježani zaustavljeni u polufinalu. Turnir u ABA 2 ligi za košarkaša Širokog. Momčad Ivana Velića u play-offu ABA 2 lige zaustavljena je u polufinalu. Domaći Helios bio je uspješniji sa 91-79. Iz kluba ističu da su zadovoljni odrađenim turnirom. Ipak, dojam je da je četvrtfinalna utakmica protiv Borca ostavila traga nad košarkašima Širokog. Mi smo imali najtežeg protivnika, ekipa Borca, svi ostali su onako, pogotovo favoritima, lakše protivnika. Pogotovo tu mislim na Heliosa na kojeg smo išli u polfinalu, koji je imao laganog protivnika ekipu Pelistera koja je došla bez tri glavna igrača, tako da su oni to imali praktički jači trening. To je se vidjelo na našem susretu protiv njih, da smo mi izišli iz jedne jako teške utakmice protiv ekipe Borca, gdje smo bili prazni i fizički i emocionalno, a oni su odigrali se puno više energije nego mi. Tako da smo jedan od razloga tog poraza je bio upravo ta teška utakmica. Širokobriježani se sad okreću domaćem prvenstvu i utakmici protiv Sparsa. Cilj je ostvariti 21. pobjedu pred svojim navijačima. Pa sigurno da mi imamo u svojoj dvorani pred svojim navijačima obavezu da dobijemo svakoga, tako ekipu Sparsa, ali imamo tih određenih problema zdravstveni i umor se nakupio, tako da nam ova utakmica nije baš legla, ono što se kaže, u pravo vrijeme, ali da ćemo sve o sebi da je pokušamo dobiti. No za Široki glavni dio počinje u subotu, kada kreće do igravanja u košarkaškom prvenstvu BiH. Startamo sa pozicije broj 2, igra se odmah taj sistem gdje se igra play-off serija, što po meni nije baš dobro rješenje, ali kako se ima tako i nama, imamo prednost domaćeg terena i sigurno da ćemo pokušati da kroz taj domaći teren i kroz naše dobre igre dođemo što je dalje moguće. Prije početka doigravanja sutra je na raspored utakmica protiv Sparsa, koja počinje u 18 sati u dvorani Pecara. Hvala na pozornosti, poštovani gledatelji. Doviđenja.